Koliko puta si u životu osjetio da nosiš misli u sebi, a nikada ih nisi izgovorio naglas? Koliko puta si znao što želiš, ali nisi imao hrabrosti to jasno reći, ni drugima, ni sebi? Istina je jednostavna. Ono što ne izgovoriš, ostaje zaključano, kao da nikada nije ni postojalo. Zato danas želim da napraviš jednu stvar. Stani pred ogledalo, duboko udahni i reci sebi, jasno i glasno, tko si, što želiš i kamo ideš. Možda ti zvuči čudno, možda ti djeluje smiješno, ali tvoj glas ima moć. Kada nešto kažeš naglas, to postaje stvarno. To nije više samo misao koja prolazi, to je izjava, obećanje, odluka. Jasno i glasno reci sebi, vrijedan sam. Jasno i glasno reci sebi, zaslužujem sreću. Jasno i glasno reci sebi, imam pravo na mir. Jasno i glasno reci sebi, idem prema svojim ciljevima, bez obzira na prepreke. Jer ako ti sam sebi to ne kažeš, tko će? Ako ti sam sebi ne vjeruješ, kako će ti vjerovati drugi? Pogledaj svoj život, sjeti se koliko puta si odustao jer si mislio da nisi dovoljno dobar, koliko puta si prešutio vlastite potrebe da bi udovoljio drugima, koliko puta si dopustio da tvoje tišine govore umjesto tvog glasa. Vrijeme je da to promijeniš. Svatko od nas ima unutarnjeg kritičara, onaj glas koji stalno govori nisi spreman, nisi dovoljno pametan, nisi dovoljno snažan. Ali istina je da tog kritičara možeš utišati samo jednim oružjem, svojim vlastitim, jasnim, glasnim glasom. Reci sebi, mogu, hoću i učinit ću. Kada to ponavljaš, kada to vjeruješ, počinješ stvarati novi identitet. Identitet osobe koja zna što želi. Osobe koja ne šuti o svojim snovima. Osobe koja je spremna ustati i reći, ovo je moj život i ja ga živim po svojim pravilima. Zapamti, nije slabost priznati sebi što osjećaš. Nije slabost priznati sebi da ti treba odmor, ljubav, podrška. Nije slabost reći sebi da zaslužuješ bolje. To je snaga. To je korak prema slobodi. Koliko puta si čuo druge kako ti govore tko si, što možeš i što ne možeš? Predugo si dopuštao da se njihovi glasovi miješaju s tvojim mislima. Danas je trenutak da tvoj glas nadjača sve ostale. Zato, reci naglas, ja biram svoj put. Reci naglas, ja imam pravo biti sretan. Reci naglas, moja riječ vrijedi. Moje misli imaju težinu. Moj glas se čuje. Nemoj čekati da drugi potvrde tvoju vrijednost. Nemoj čekati da drugi odluče kad je pravo vrijeme. Vrijeme je sada. Snaga je u tebi. Glas je u tebi. I zapamti, kada nešto jasno i glasno kažeš sebi, to postaje tvoje pravilo. To postaje tvoja istina. To postaje početak promjene. Zato danas, večeras, sutra, ujutro, kad god osjetiš slabost, stani, udahni i reci naglas ono što ti je najpotrebnije. Bićeš iznenađen koliko ti vlastiti glas može dati snage. Jer tvoj glas nije samo zvuk. To je potvrda da postojiš, da vjeruješ, da si spreman živjeti punim plućima. Jasno i glasno reci sebi i gledaj kako se tvoj život počinje mijenjati.